Jedan od najslađih zadataka na svijetu je odabir najbolje imena za psa. Ipak noćno mora mnogih vlasnika pasa diljem svijeta i odabrati od svih dostupnih imena ono savršeno, pa kako odabrati najbolje ime za psa? Prije nego krenemo s uistinu, zamolio bih te da podijeliš ovaj video na Facebook profilu Pomoći Divgice podijeli ispod videa kako bi i tvoji prijatelji i prijateljice vidjeli kako odabrati savršeno ime, te jesu li oni odabrali dobro ime za psa? Slijedi lista top 10 savjeta za odabir savršenog imena za psa. 10. savjet, neka vas ime podsjeća na nešto dobro. Vaš psić nosit će ime do kraja svog života. Sada se zasigurno pitate zašto je bitno da mene ime podsjeća na nešto dobro, zar ne? Ako ste gledali moje prijašnje video zapise, tada znate da naše emocije izuzetno utječu na raspoloženje psa. Izuzetno je bitno da se vi osjećate dobro kada zovete psa. Pas može detektirati vaše emocije i one utječu na njegovo raspoloženje. Ako ste gledali Sizzru Milana, poznatog šaptača psima, tada znate da on često naglašava da psi apsorbiraju naše emocije i projiciraju ih. Što to znači? Psi osjećaju emocije poput sreće, straha, ljubavi, nervoze i slično. Ako ste vi sretni, i oni će preuzeti tu energiju i biti sretni. S druge strane, ako ste vi nervozni i ljuti, vaš će pas također biti nervozan i ljut. Dakle, kada kažeš ime psa, neka te ono asocira na nešto lijepo kako biste ti i tvoj pas bili pozitivni i sretni. 9. savjet, uzmi u obzir izgled psa. Mnogi vlasnici pasa i drugih kućnih ljubimaca diljem svijeta odabiru imena ovisno o izgledu kućnog ljubimca. To je jako dobro jer često savršeno odgovara njihovim psima. Primjer koji zorno prikazuje kako svako ime ne odgovara psu po izgledu je ime Crnko. Ovo ime nikako ne odgovara bijelom psu poput Samojeda. Ipak, odlično pristaje crnim psićima. 8. savjet, pogledajte listu bezvremenih imena za pse. Bezvremena imena za pse često su izuzetno lijepa i upravo zato ostaju popularna nakon dugo vremena. To se odnosi na imena gradova, cvijeća, drevnih mitologija i slično. Primjer su imena za pse poput Sidney, Lily, Iris, Hera, Apollo, Elvis, Dragon, Romeo, Zeus, Omega i slično. Koje imena izbjeći? 7. savjet, izbjegavajte neugodna imena. Neugodna imena vas često mogu nasmijati i zabavna su vam kada ste kod kuće. Ipak kada se nalazite na mjestu gdje ima više ljudi, tada vam neugodno ime neće biti zabavno. Pas bi se na ime uvijek trebao odazivati. Dakle, kada ste u šetnji i viknete ime psa, on bi vas trebao pogledati. Ako je to ime neugodno za izgovoriti, tada ste u problemu. Dakle, izbjegavajte neugodna imena poput Glupko, Anos i slično. 6. savjet, izbjegnite imena koja se koriste kao naredbe. Često vlasnici pasa ne razmišljajući o tome daju psima imena koja zvuče poput naredbe. Primjer je ime Nemo, koje može zvučati poput naredbe Nemo ili ne. Posljedica toga je da pas teže razlikuje svoje ime od naredbe i može doći do konfuzije. Znajte da jednom kada date ime psu, izuzetno je teško promijeniti ga. I u pravilu to se ne radi, tako da izbjegnite loše imena za pse. 5. savjet, dobro promislite je li ime po nekom trendu dobro. Bezvremena imena imaju veliku šansu da će biti aktualno i nakon 20 godina jer se često primjenjuju stoljećima. Ipak imena po trendu nisu takva. Ime nazvano po filmu ili liku iz filma može biti loše jer je trenutno u trendu, ali često taj trend brzo prođe i tada se vaš pas zove imenom koje vam više nije lijepo. Ne biste htjeli da se to dogodi i vama, zar ne? 4. savjet, pogledajte reakciju psa. Najbolji pokazatelj da ste na dobrom putu je upravo vaš kućni ljubimac. Dok sam ja odabirao ime za svog psa, pokušao sam s nekoliko opcija, ali daleko najbolje reagirao je na ime Cezar. Postoji jedna zanimljivost vezana uz sluh psa i odabir imena, koja? Razni eksperti navode kako određena slova u imenu pomažu psima da lakše razlikuju svoje ime od raznih zvukova iz prirode. To su slova S, Š, Z, K i C. Dakle, korištenje ovih slova u imenu svakako je dobra opcija, ali najvažnije je da pogledate da li ime izaziva ikakvu reakciju kod vašeg psa. Ako se ime sviđa vama i vašem psu, siguran sam da ste pronašli savršeno ime. Sada slijede top 3 savjeta za odabir savršenog imena, pa krenimo! 3. savjet, ime treba biti kratko. Uvijek kad ćete upitati bilo kojeg iskusnijeg vlasnika, a posebno trenera pasa, reći će vam da je najvažnije kod odabira imena odabrati ime koje je kratko. Zašto? Postoje dva razloga, prvi kako biste brzo i više puta mogli izgovoriti ime psa i drugi kako bi pas lakše zapamtio svoje ime.
Imajte na umu da ćete ime psa često izgovarati i to puno puta. Izuzetno je teško dresirati psa, ali i dozivati psa ako je ime dugačko ili ako jedva izgovarati njegovo ime. Dakle, što kraće ime, to bolje. Drugi savjet, odaberite ime koje pas neće prerasti. Imena poput Maza, Bučko, Pufi su odlično za male prekrasne bundaste psiće. Ipak znajte da psi jako brzo rastu. Mislim da jednom odraslom šarplanincu ne bi odgovaralo ime Pufi ili Bučko, slažete li se? Dakle, dobro razmislite, hoće li neko ime pas možda prerasti nakon nekog vremena. To se posebno odnosi na jake i velike pasmine pasa. Slijedi posljednji i najkorisniji savjet. I najvažniji savjet, obavezno testirajte najbolje opcije. Kao i kod svake odluke, dobro je izdvojiti nekoliko alternativa te od njih izdvojiti onu najbolju, logično, zar ne? Tako izdvojite nekoliko imena koja su vama najbolja, a tada upitajte svoje prijatelje i bližnje što misle o tim imenima. Također pokušajte sami izgovoriti svako ime nekoliko puta. Imate li već neko ime koje se izdvaja kao favorit? Ako da, nadam se da će prethodni savjeti potvrditi tvoj odabir. Postoji jako veliki broj imena koja mogu bolje ili lošije odgovarati našem psu. Ako znaš još neke savjete, sviđaju ti se savjeti koje sam ja naveo ili želiš podijeliti kako se tvoj pas zove sa svim ljubiteljima životinja i pomoći im kod odabira imena, pozvam te da ostaviš komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozvam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljice životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najvećih, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo zajedno naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!